Što je elektrokardiogram 3 olova? Elektrokardiogram 3 olova je medicinski test koji pomaže liječniku da promatra otkucaje srca, otkucaje srca i srčani ritam. To je uobičajeno i neinvazivno snimanje koje će brzo dati liječniku informacije o srcu pacijenta. Elektrokardiogram može pomoći u diagnosticiranju kardiovaskularnih problema kao što su srčani udar, problemi sa srčanim ritmom i zatajanje srca. Elektrokardiogram s tri olova dijeluje tako da bilježi električnu aktivnost koja potiče kontrakciju srčanog mišića. Ovi električni impulsi se koordinirano kreću kroz srce, uzrokujući da srce glatko i organizirano pobjedi. Ovi impulsi mogu biti predstavljeni kao linija nagore i naniže, to je crta koja većina ljudi vidi kada gledaju u trage elektrokardiograma. Liječnici, medicinske sestre i drugi medicinski stručnjaci osposobljeni su za tumačenje vrhova, udaraca i depresija na elektrokardiogramu. Tri vodilice koje se koriste u elektrokardiogramu s tri olova sastoje se od pjenastih elektroda s ljepljivom stranom koja se pričvršćuje na kožu poput ljepljivog zavoja. One su za jednokratnu uporabu, a namijenjene su da se bacaju nakon jedne uporabe. Svako olovo povezuje se kabelom izravno na aparat za elektrokardiogram ili na bežični uređaj koji šalje signal monitoru elektrokardiograma. To medicinskoj sestri ili liječniku omogućuje praćenje pulsa i ritma pacijenta na udaljenom mjestu, kao što je stanica medicinske sestre. Te se vodilice nalaze točno kako bi uhvatile put električne struje, kao što je to što prelazi srce. Jedan od uobičajenih načina postavljanja tragova je stavljanje jednog olova na lijevo rame, a drugog na desno rame. Treći olov se nalazi na lijevoj strani ispod olova na lijevom ramenu, pa čak i s pupkom. Dobivanje jasnog zapisa elektrokardiograma može biti teško. Interferencija mišićnih kontrakcija može ometati dobivanje traga koji samo pokazuje električnu aktivnost srca. Uređaji kao što su mobilni telefoni također mogu proizvesti smetnje, zbog čega bolnice traže od ljudi da isključe mobitele. Elektrokardiogram s 3 olova može dati samo ograničene informacije u usporedbi s elektrokardiogramom s 12 olova koji može pružiti detaljne informacije o ne samo problemu srca, nego i o tome gdje je problem. Elektrokardiogram s tri olovom koristi se za kontinuirano praćenje bolesnika kada su potrebne ključne informacije o brzini otkucaja srca i osnovnom ritmu. Elektrokardiogram s olova također se može koristiti zajedno s drugim srčanim testovima kao što je ehokardiogram. Za ovaj test, ultrazvučne slike srca su sinkronizirane sa srčanim ritmom koje daje elektrokardiogram. Njegova svestranost čini elektrokardiogram korisnim dijagnostičkim maletom za liječnike.